Poštovani gledatelji, evo nas natrag u svakodnevici, a pričat ćemo o zagovaranju održive mobilnosti i bicikliranju, a s nama su dečki iz udruge biciklista, Janko Večerina, predsjednik udruge, i Ivan Nemet, volonter. Dobar večer. Dobar večer. Evo, možete nešto ukratko za početak čime se bavi vaša udruga, evo možeš ti, Janko. Dakle, mi smo udruga se zove Sindikat biciklista, mi se bavimo zagovaranjem boljih uvjeta za korištenje bicikla u svakodnevnim situacijama, svakodnevnim potrebama, dakle, da li to za ići u školu, ići na posao, obavljati nekakvu kupovinu u gradu, po uzoru na druge europske gradove gdje se to pokazalo kao benefit na raznim nivoima, od kvalitete života u gradu do zdravlja za pojedinca, zdravlja za cijelu zajednicu, uštede novaca, smanjenje zagađenja, dakle, beskonačne su prednosti takvog pristupa, gdje se ne prioritizira korištenje automobila za svakodnevne potrebe, nego da se to bavi javnim prijevozom, pješice ili biciklom. U redu, evo možeš nam ti, Ivane, reći kako si se ti osobno uključio u udrugu? Ja sam se uključio tako što, kao student, još studirao sam slično područje, bavila smo prometni fakultet, tako je, prometom. Svakodnevica mi je zapravo postao odlaziti na fakultet biciklom, uočio sam neke stvari koje me smetaju, počeo sam se pitati kako to riješiti, može li se to riješiti. I evo, nekog godina kasnije, tu sam u udruzi, jedno vrijeme sam čak i radio. Sada sam samo volonter, nastavim što više pridonijeti da uspijem u stvari poboljšati upravo o čem ja ako pričam. Evo, udruga provodi brojne akcije, imate projekte, možete nešto reći o vašim posljednjim projektima, tip akcije da potaknete bicikliste da nose, da se osvijetle, možda nose reflektirajuće presluke. Akcija koju redovno radimo iz godine u godine, to je upravo brojanje svjetala tu na području Zagreba, da bi vidjeli koliko građana koji koriste bicikl uopće imaju svjetla u uvjetima smanjene vidljivosti, odnosno noću, poražavajući se rezultati, ali evo, nastavimo kroz razne kampanje, aktivnosti, projekte potaknuti ljude. Evo, upravo jedna takva akcija zapravo još uvijek traje, ali imali smo jedan tjedan u suradnji sa određenim dućanima popuste na svjetla i reflektirajuću opremu, odnosno oznake. A osim toga, potičemo i to svakodnevno korištenje bicikla. Zimski dan bicikliranja na poslu nam je isto svakodnevna obavezna stvar, da potaknemo ljude i pokažemo da se onim najhladnijim danima može otići na posao ili bilo gdje biciklom, da to nije neki ono bauk, samo je potrebna dobra odjeća, i ako taj dan probaju, dosta velika šansa kad nađu svu opremu, rukavice, šale, slično, da će to i ponoviti. U redu, evo, možete objasniti ili organizirate možda javne tribine u vezi bicikliranja? Pa, različite događaje organiziramo. Ono što radimo svake dvije godine, najveći biciklistički festival u Hrvatskoj, Pedalofest. Ove godine je baš bila jedna takva tribina gdje smo zapravo kupili stručnjake iz ministarstava, iz akademske zajednice i naravno civilnog društva, gdje se pričalo i o problemu sigurnosti i općenito održive mobilnosti i svemu što se tiče ovog područja. Evo, možeš ti, Janko, reći kako na udrugu reagiraju, kako imate feedback od građana, da li vam više dolaze, ne znam, ljuti vozači, pa kao na kakvi, pa se žale na, ne znam, bicikliste, ili sami biciklisti vam možda govore, ne znam, što je sad s ovim svjetlima, vi, ne znam, kao možda smatraju da im se to nameće ili nešto, možda neku problematiku oko tih. Pa desi se, evo što si rekao, dakle, desi se tu i tamo da dobimo e-mail od nekog vozača koji nam kaže da je naletio na nekulturnog biciklista, desi se i od nekih biciklista da dobijemo mail da, sa nekim svojim problemima, no generalno feedback je dobar, dakle, generalno imamo feedback, to jest, imamo stvarno, stvaramo jednu zajednicu ljudi, imamo, ipak su trenutno biciklisti zadnja rupa na svirali u svim prometnim, svom prometnom planiranju se u najboljem slučaju naknadno razmišlja o biciklistima. I onda ljudi se osjećaju ipak tu malo zapostavljeno,
trebaju ipak i neku motivaciju i mi smo tu da stvorimo tu zajednicu da ljude vide da, da nismo sami, da nas je puno u tom problemu i da, da postoji potreba i mogućnost da to bude bolje u svakom slučaju. Tako da mislim da radimo tu jedan vrijedan posao i od tud ime udruge sindikat, jer iako nismo sindikat, ali predstavljamo ipak, borimo se za prava jedne skupine, evo, koja je svugdje u Europi i svijetu prepoznata kao jako vrijedna skupina koja doprinosi kvaliteti života u gradu, ali da bi je se potaklo, treba se omogućiti neki uvjeti poput bolje infrastrukture, jer trenutno će uglavnom voziti samo mladi fit ljudi ili entuzijasti u ovakvim uvjetima, no kada imate odvojene sigurne staze, odjedanput vidite i djecu i starije ljude i sve one koji bi htjeli, ali se trenutno ne usude. Evo, može isto pitanje za tebe, Ivan, ovaj, ti si prije emisije si rekao nešto, da ti se javio neki vozač, joj, zabio se u mene neki biciklist. Da, pa često nas javljaju ljudi. Valjda smo jedna od rijetkih adresa koja odgovore ljudima koji žele saslušati ljude na njihove probleme, bilo to vozač automobila, biciklist, pješak, ali nismo nadležna institucija za takve stvari. Ljudi nas zovu, žale se, bezobrazan ovaj, bezobrazan onaj, onda ide pitanje, pa dobro, što se napravilo, jeste pozvali policiju. Mi smo volonteri, ograničeni smo, imamo svoje druge poslove, ono što radimo, maksimalno dajemo od sebe da poboljšamo stanje, ali nerealno je očekivati da ćemo mi sada voditi red na cestama kako ne bi bilo prometnih problema. Zato postoje druge institucije. Ali eto, potrudimo se svima odgovoriti, utješiti onog kog treba, onog kog treba možda malo educirati oko nekih stvari. Za sad uspijevamo to u vrlo kratkom roku svima dati odgovor. Mislim da si prije emisije rekao da je možda korijen problema u edukaciji, da o prometnim propisima možda ljudi tek uče kad idu u autoškolu, da bi da. Tu bi možda nešto trebalo. Znači, u Hrvatskoj nema sustavne edukacije za kako voziti bicikl. Već generacije djece su prošle osnovnu školu bez da su imali obvezu polagati bilo kakav ispit za vožnju bicikla. U nekim školama se nudi ta mogućnost na fakultativnoj razini, negdje ne. Podaci koje ja imam da oko nekakvih 6%, mislim, oko 6% djece u Hrvatskoj da prolazi tu edukaciju. To će za nekoliko godina biti odrasli ljudi koji ako ne odu u autoškolu nisu skoro pa nikakva pravila morali o ponašanju u prometu naučiti, vidjeti, a mogu kupiti bicikl i legalno se kretati sa svim ostalim sudionicima u prometu. I onda se pitamo kako su biciklisti, koliko su oni educirani i zašto stanje ovako kako je. To je zapravo prevencija bitna, da se građane educira od malih nogu. Janko, ti si isto rekao da je bitno da ljudi, da se bicikliranje onako shvati kao vožnja bicikla, kao prevozno sredstvo svaki dan, znači ne nužno sportski, nego kao sredstvo na koje se ide na posao, pa možeš nešto reći kako ti sam osobno, tak ne znam, možda nisi na taj način dolazio na posao, ali danas ideš biciklom na posao. Tako idem. Mislim, kad sam tek položio vozački ispit sa 18 godina, krenuo sam recimo svugdje ići autom. Jer ipak cijeli grad je podređen autom i osjećaš se nekako moćnije, možeš sve raditi brže, sve podređeno tebi. Onda sam s vremenom, prvo sam u stvari vidio probleme koje stvaram sebi, tražio upadajući u guži, tražeći parking, jednostavno upadajući u neke situacije. A onda kasnije, malo kad sam se osvijetio, sam shvatio kolike probleme stvaram drugima, zagađajući, mislim, ispušne plinove, puštajući ljudima u facu dok se vozim, ugrožavajući druge ljude, jer neko može jednostavno se poskliznuti, pas na kolnik, a ti prolaziš pored tog 50 na sat, ubićeš nekog. Mislim, to su sad malo ekstremne situacije, ali u svakom slučaju, ostavljajući auto doma, se izbjegavaju sve te potencijalne neugodne situacije. Tako da ja imam auto, jer evo, radio sam u Zagorju gdje nisam mogao doći javnim prijevozom, nažalost, da sam mogao bih ga koristio, ali za sve potrebe u gradu isključivo koristim bicikl i lakše, brže, zdravije, tako da evo, ne bi to mijenjao nikako. A evo bi se nadovezao što je Nemet rekao, Ivan, čak i bez te edukacije da imamo neku intuitivnu infrastrukturu koja je neprekidna kako bi trebala biti po pravilniku,
tu se već smanjuje taj nedostatak efekt nedostatka edukacije. Jer neko se vozi, vidi gdje mu ide staza, gdje može skrenuti lijevo, gdje desno, dok trenutno staza nestane i onda snađi se. A možemo u tom kontekstu onda sljedeće pitanje malo o biciklističkoj infrastrukturi, kako se vi u tom pogledu bavite zagovaranjem, ali ne samo u Zagrebu, ali ne samo u Zagrebu, ali tako i u drugim mjestima. Možete, to možete i Ivane. Pa znači, mi smo dio Europske biciklističke federacije, tako da nekako ono, europske razine, pa što se nacionalne razine tiče, sudjelujemo, član smo koordinacijskog tijela za razvoj cikloturizma. To je jedno tijelo koje okuplja nekoliko ministarstava, između ostalog i stručnjaka, jedinica lokalne samouprave, pa evo i mi. A što se lokalne razine tiče, osim što djelujemo kao udruga, član smo Zagreb Cycle Unita, to je jedna lokalna radna skupina organizirana od grada Zagreba. Nedavno smo počeli svoj ogranak, smo osnovali u Karlovcu, tako da se širimo sa konkretno volonterima na terenu iz drugih gradova. Evo imamo nekoliko volontera baš u Karlovcu, jako su aktivni, počeli su i pisati i njihove vlasti i lokalne teme pratiti i zapravo interesirati građane konkretno iz Karlovca za te neke lokalne teme, jer mi iz Zagreba ne možemo pokriti baš sad svaku ulicu nekih drugih gradova. A to kako tu djelujemo, pa na razne načine, od ovih stvari koje smo do sad spomenuli, radionica, pišemo članke, organiziramo biciklističke vožnje, kritičnu masu, takozvanu, gdje zapravo damo ljudima da priliku da isprobaju kako je to voziti u sigurnim uvjetima po ulicama Zagreba, uz policijsku pratnju, gdje se zatvori promet automobila, gdje mogu doživjeti kako bi to moglo izgledati u nekakvom idealnom scenariju. Tako da ne znam, možda ćeš me nadopuniti. Nekako savjetodavno i kritično. Dakle, probamo, ako dobijemo pristup nekim planovima prije, damo savjete kako bi se to moglo bolje izvesti, da više biciklista to koristi na sigurniji način. A ako se to desi bez ikakvog inputa civilnog društva i građana, gdje mi nismo mogli sudjelovati, vidimo da je napravljeno na nekoliko način, onda nam nažalost jedino ostaje kritika, što često, naravno, ljudima na vlasti, niko ne voli kritiku, da. Isto tako ne voli ljudi na vlasti, tako da to onda stvara tu nekakav otpor onda opet prema promjenama, no jednostavno nemamo bolje metode nego napraviti konstruktivnu kritiku ako je već napravljeno na loš način. A možete navesti neke konkretne primjere? Jeste zagovarali u Deželićevoj, u biciklističku stazu? Deželićeva, da. Možda u Masarikovoj, da se isto promet. Mm-hmm. Ne znam, za Staru Vlašku zatvaranje, ali ste tu vi imali prste? Nismo tu imali prste, iako potičemo, dakle, sve oblike aktivnog i održivog prijevoza, je tako i pješačenje, javni prijevoz, koji definitivno ima koristi od pješačkih zona. Prilaz Đure Deželića je jedan presedan u stvari, jer napokon se prestalo uzimati prostor pješaca, iako je staza na nogostupu, prostor se primarno oduzeo od prošlog stanja automobilima i da biciklistima. Tako da to je presedan, jer sve do sada se prostor za bicikličke staze oduzimao pješacima, što je stvarno nepotreban konflikt između pješaka i biciklista, koje bi u stvari trebalo poticati jedno i drugo, a ne na ovakav način destimulirati. Tako da to je jako loša praksa koju kritiziramo, koja se rijetko više viđu po Europi, a to je oduzimanje prostora nogostupa za bicikliste bez da se dira u komfor motoriziranog prometa. Koliko je važan projekt Greenway? Jeste upoznati s tim, uz Savski nasip? Da, ovaj pilot projekt od 1,6 km zapravo samo jedan mali segment jedne dugačke rute. Značajno je to što je to vjerojatno prvi više milijonski projekt vezan za biciklističku infrastrukturu u Zagrebu. Do sada je to bilo nezamislivo, to su bilo vrlo mali iznosi kako se ulagalo i na koji se način stvarala ova infrastruktura koju sad imamo. Jel se na nešto bolje to mogu smjeriti? Nećemo sad ići predaleko to, ali treba pozdraviti da se tako većina novca zapravo izdvojila za ljude koji voze biciklu. Pa u tom smislu pozdravljamo da će se napraviti. Kad će ostale dionice, 1,6 km ništa za nekakav cikloturizam.
Možda je bilo da je u srcu grada više, ali na cijeloj toj ruti Savskoj to je zapravo jedan jako mali segment. Tako da se nadamo da je to samo početak i da će ta ruta napraviti kako spada cijela. I možete mi reći, surađate li s Ministarstvom turizma u vezi razvoja cikloturizma? Zajedno smo u tom koordinacijskom tijelu. To budu sastanci jednom, dva put godišnje, o raznim temama se priča. Sad ne znam što bih konkretno rekao, već nismo neko vrijeme bili u kontaktu, ali surađujemo i nastavimo da bude. Donose ti sastanci neke rezultate, se ide prema nekim politikama, prometima koji se vam sviđaju onda? Puno se priča, ja vjerujem da će i biti rezultata. Trenutno izradi nacionalni plan razvoja biciklističkog prometa. Razna ministarstva su u radnoj skupini za to, međutim ministarstvo mora prometa infrastrukture, to izrađuje. Ja se nadam da će to uskoro i na javno savjetovanje, pa evo, to bi moglo biti baš ono konkretan korak da se nešto napravi, da se nađe neka sredstva za određene stvari, pa evo, vidjet ćemo, nadam se uskoro. Možete u kontekstu ovo što smo pričali za svjetla na biciklima, imate i sad i kampanju brojalice, pa možete nešto o tome, možda ti Janko, kako se može neko ko vozi bicikl uključiti u tu kampanju? Pa evo, mislim da je sutra zadnji dan te kampanje, ali to je, uglavnom svake godine radimo tu akciju da pokušavamo i naše volontere već aktivne, ali i nove ljude na to motivirati da odvoje 10 minuta, odu na naš event na Facebooku, dakle događaj koji se zove zimsko brojanje, jel je zimsko brojanje? Zimska brojalica. Brojalica svjetljenosti bicikala. I jednostavno ima tamo aplikaciju na kojoj može jako jednostavno pritiskom par gumba stajati na jednoj lokaciji 10 minuta i izbrojiti koliko je prošlo biciklista, koliko njih imalo prednju, koliko stražnju, koliko oba rasvjetu. I tako malo doprinijeti toj statistici da vidimo da bi imali podatke da li se stanje poboljšava, pogoršava ili stagnira i kako onda u suradnji s MUP-om, u suradnji evo sa recimo dućanima ili općenito kroz neke kampanje kako potaknuti ljude da se ipak osvjetle. Jer time, iako je vani osvjetljeno, time štite i sebe, ali i druge recimo ima mjesta gdje biciklisti međusobno, recimo na mostovima, se ne vide ako nisu osjetljivi. Dakle, nije to samo zato da automobil vidi biciklista, nego i da se biciklisti i pješaci međusobno isto vide. I to su dosta dobri statistički pokazatelji. To od 2015. radimo svake godine i nažalost ne vidimo pozitivne pomake. Nadam se da će s vremenom se to promijeniti, da će više ljudi početi koristiti svjetla i da će biti samo jedan od motivatora da to bude. U vezi tih svjetala, mislim, s obzirom da se sad puno ljudi radi na biciklima, dostavlja, vam se čini da je možda negativno, zato što se možda je poveća broj ljudi na biciklima i ima više ljudi koji voze bez svjetla. Gora situacija zapravo onda? Pa, mislim, mi to sustavno brojne koje imamo, to nije na apsolutnoj brojci, to su doslovno volonteri i građani koji stanu na neku lokaciju, ono što izbroje. Međutim, nema puno odskakanja. U principu je više od 50% ljudi nepropisno osvjetljeno. I to je ono što je problem. I taj problem se očito neće riješiti na ovaj način. To se mora početi. To institucije mora prepoznati kao problem da bi se promijenilo. I to smatram najvećim problemom što se tiče sigurnosti biciklista. Jer za mnoge druge stvari mogu se naći opravdanja, loša infrastruktura, loša ovo, međutim, svjetla, što su jeftina, što su dostupna u dućanima, stvarno nema opravdanja da se neko po mraku vozi, da ugrožava svoj život, da ugrožava druge, tako da ovim putem apeliram građane koji se voze biciklom po mraku, po uvjetima smanjenja vidljivosti, da nabave svjetlo, stvarno ih se ima za jako male novce kupiti, naprijed bijelo, iza crveno i to je to. Još jedna bitna stvar kojom se vi bavite je problem parkinga za bicikla, se to treba unaprijediti. Možete pričati o tome, čak i ideja da postoji krov, da sad kad pada kiša. Ono što, osim očitog nedostatka parkinga,
mislim da je dovoljno proći u nekim lokacijama gdje postoji više traktora, možemo vidjeti bicikle i po prometnim znakovima i rasvjetnim stupovima i tako dalje. Onaj problem što na nacionalnoj razini i dalje nije prepoznata je sama kvaliteta tih parkinga. Mi pravilnikom o biciklističkoj infrastrukturi imamo propisano to da parking mora osiguravati, odnosno omogućavati vezanje bicikla za okvir. Mnogi parkinzi koji se i dalje postavljaju to ne omogućavaju, tipa ono, spirala i slično. I zapravo tu ljude se izlaže tome da im se ukrade bicikl, jer zaveza za kotač. Tako. Da, ili neko oštećenje bicikli, pogotovo cikloturisti koji imaju bisage, pa su to malo teže bicikli, kada se kotač u glavi, još ako ima disk, tu mogu i oštećenja nastati, tako da zalažemo se da što više jedinice lokalne samouprave se počnu raditi parkinzi kakve sad imamo u Zagrebu, u obliku klamerica gdje se bicikl stvarno može nasloniti sa okvirom, zavezati sigurno i na više mjesta ako treba iskombinirati u lokot sa sajalom i slično. Tako da još jedno područje kojem se bavimo i nadam se da ćemo i tu napraviti pozitivan utjecaj. Zanimljivo, jeste sudjelovali u Europskom tjednu mobilnosti sa nekim radionicama, možda nešto o tome da kažete? Ti, Janko? Može, imali smo nekoliko predavanja, imali smo zanimljivih isto kako proizvesti svoj bicikl, to jest kako se proizvode individualni bicikli po potrebima po klijenata, od jednog našeg volontera koji je stvari studirao to u Nizozemskoj. Imali smo neke projekte koje nažalost nam nisu na kraju odobrili, što se tiče imali smo ideju napraviti street art, to jest taktički urbanizam, jedan dio Draškovićeve koji je pješačka zona, osvijestiti ljude da se radi o pješačkoj zoni, jer mnogi to ne znaju, automobili tamo jako brzo prolaze i onda nažalost nismo dobili na kraju dopuštenje od MUP-a, ali jer se to, eto, što je i dokaz da se to na kraju ne smatra uopće pješačkom zonom, iako je tamo znak pješačke zone. Ali od drugih aktivnosti imali smo još, jel da? Pa, svaki godin imamo u suradnji sa HŽ putničkim prijevozom besplatan vlak, to jest bicikl na vlak, gdje zapravo u tom tjednu građani koji god žele putovati vlakom imaju besplatan prijevoz bicikla. Tako da puno bude, iz godine u godinu bude puno aktivnosti, ali u skladu sa mogućnostima, pretežno smo volonterska udruga, tako da dajemo koliko možemo da popunimo taj tjedan sa našim aktivnostima. Zanima me koliko ste uspješni u nagovaranju, mislim nagovaranju, ne znam, možda poznanika ili običnim građanima u kontekstu ove kampanje Bike to Work, baš da počnu komjutat bicikl. Ili imate neko anegdotalno da ste možda uspjeli u tome? Mi se uspijam, ja bar u osobnom primjeru, stvarno uspijam neku svoju okolinu malo više motivirati na korištenje bicikla, no opet neko se boji ga ne možete natjerati dok se ne poboljšaju uvjeti da budu sigurniji. No nešto evo što kvalitetno radimo baš po temelju, baš po pitanju Bike to Worka, je certifikat poslodavca prijatelja biciklista koji postoji na europskoj razini, izdaje ga Europska biciklička federacija, mi smo za to zaduženi u Hrvatskoj. I onda je poslodavce koji odluče se certificirati kao poslodavac prijatelj biciklista, moraju potpuniti neke uvjete da omoguće svim zaposlenicima dolazak biciklom na posao. To mora biti siguran parking, neki staviti u škabine, neki imaju neke mjere da ih potaknu jednostavno da dođu, neke nagrade, dodatak na plaću, neki doručak. Više desetaka kompanije smo već certificirali i time stvarno povećavamo direktno broj biciklista na ulici svako jutro i svako popodne, jer strah od krađe bicikla je jako velik i kada radite u nekoj firmi i ne znate što će biti s njim tih 8 sati dok ste na poslu, to stvarno demotivira puno ljudi, tako da na ovaj način s tim certifikatom smo velik broj ljudi baš evo, direktno stavili na bicikl do posla. Hoćete nešto reći još u vezi možda biciklijada, kako to funkcionira, se povećava broj ljudi koji sudjeluju? Zanima me je li sudjelujete u ovom Pride Ride-u, organiziranju toga? Ne, to ne sudjelujemo, niti radimo biciklijade, one klasične gdje ljudi idu iz nekih sportskih
želja da se rekreiraju. A ono što radimo je kritična masa. Kritična masa. To je zapravo prosvjedna vožnja, gdje smo godinama izražavali nezadovoljstvo trenutnim stanjem, što infrastrukturom, što nečim drugim. I to je zapravo vožnja koja okupi jako puno ljudi, naravno ovisno o danu, ili hladni, ili topli, ili sunce, ili kiša, ali odaziv je jako dobar, dođe puno različitih ljudi, od starih, mlađih, djece, obitelji. To bude vožnja pod pratnjom policije, vrlo spora vožnja, uz muziku, jedan, ajmo reći, festival održive mobilnosti, gdje građani koji dođu na tu vožnju imaju priliku vidjeti ulice, zatvorene ulice, znači bez straha da će im automobil proći pokraj ramena ili slično, nego stvarno mogu uživati kao da je grad za njih dizajniran, a ne za automobile. Tako da evo, svake godine to napravimo, ove godine smo dva put čak, super bude odaziv, budu i mediji poprate, tako da nadamo se da na proljeće malo kad zatopli idemo opet s tim. Možda planovima za budućnost, za kraj, ali imate neke akcije na koje želite ljude? Pa za sad organiziramo božićni domjenak. To još planiramo di bi, kako bi, jel bi za uže članstvo ili možda pozvali i zainteresirane građane da nam se pridruže. Ako bude taj malo veći događaj uz neko predavanje, onda ovim putem pozivam ljude da prate naše stranice, na Facebooku smo i web, i Instagram, ne znam, nisam već sve. Čuli smo uskoro i na TikToku, tako da neka prate, događanje sve bude napred objavljeno, najavljeno, tako da mogu biti informirani kog god zanima. Da, udruga ima već 11 godina i nadamo se da će nastaviti, bar mi što i duže. Da. Tako da svakako trebamo, zato i TikTok, trebamo ipak mlade ljudi koji su se priključili prije 11 godina. Još uvijek su mladi, ali više nisu u doticaju, ajmo reći, sa nekakvom srednjoškolskom studentskom populacijom koja je tu puno i aktivnija i ima neke svježe nove ideje. Tako da definitivno ako neko ima želju se priključiti radu, ima neke nove ideje, hoće malo doprinijeti razvoju infrastrukture, neka nam se javi na bilo koje od ovih medija mreža. Ima prostora stvarno za velik broj ljudi da se priključe s nekim svojim idejama. Evo. Hvala puno što ste sa mnom podijelili vaše znanje i iskustvo i što ste bili moji večerašnji gosti. Ja, hvala vam na pozivu, interesu. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne svakodnevice. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav i ostanite s programom OTV-a.